Prvi put u povijesti televizijski prijenos nogometne utakmice radio se iz Zmijavaca. Osma i deveta momčad druge Hrvatske nogometne lige odigrali su utakmicu 11. kola na stadionu Marijan Šuto Mrma u Zmijavcima. Domaća Kroacija dočekala je drugu momčad Dinama koji je igrao bez igrača koji su nastupili u juniorskoj utakmici Lige prvaka u Harkivu u srijedu. Nogometaši Kroacije danas su krenuli u sastavu Tomić, Bešlić, Šalinović, Gudelj, Šabić, Ljanos, Čalušić, Šuto, Begić, Bauk i Mikulić. S druge strane, gostujući Dinamo 2 igraju u sastavu Juric, Hujber, Antovski, Čujić, Hjun Vu Kim, Olmo, Bagarić, Tolić, Baturina, Kim i Mišković. Nogometaši Kroacije ove sezone poznati su prema vrlo napadačkom ofanzivnom nogometu, međutim u prvih 15 minuta nismo vidjeli ni jednu konkretniju priliku. Prva prava prilika viđena je u 18. minuti susreta kada je sjajno po desnoj strani terena prošao Nikolas Ljanos, skroz došao praktički do goal-out crte i uputio udarac prema vratima Jurica. Na kraju uspio je zaobići Dinamovog vratara, ali njegov je udarac zaustavila vratnica. U 36. minuti nogometaši Kroacije imali su novu priliku, tada je Šabić došao u priliku. Međutim, njegov udarac konačno završava pored gola nakon što je ta akcija dosta dugo trajala. Prvo se izveo slobodni udarac, a potom i korner. U cijelom prvom poluvremenu vidjeli smo samo jedan udarac u okvir gola i to sa strane Dinama. Gyeonghong Kim došao je u priliku u 37. minuti, međutim taj pokušaj bez većih problema zaustavio je Tomić. Na poluvremenu je Krešimir Režić očito dao svojim igračima jasnu uputu da treba igrati puno agresivnije u nastavku, tako da u 47. minuti su već Čalušić i Marijan Šuto imali priliku. Ipak na kraju Šuto nije uspio odigrati odbijenu loptu. Najbolju priliku za Dinamo 2 u drugom dijelu imao je Roko Baturina u 56. minuti. Premda se našao praktički sam u prilici pucati prema golu, ipak vratar domaćeg zmijavačkog sastava s tom loptom nije imao problema. Tomislav Gudelj nije uspio snaći se najbolje u suparničkom šesnaestercu u 58. minuti, lopta mu je prešla preko noge, iako je to bila dosta izgledna prilika za domaću momčad. U nastavku drugoga dijela trener Režić radi još radikalnije poteze, vadi obrambenog igrača i ostaje sa samo trojicom u zadnjoj liniji, maksimalno je sve fokusirao prema napadu. Ključne su bile izmjene u kojoj je u igru ušao Ante Čapin. U 86. minuti Čapine neposredno nakon ulaska u igru došao je do prve prilike. Glavom je na asistenciju Todorića udarac uputio preko gola. Ali samo minutu kasnije ponovno praktički identična akcija. Todorić opet prolazi po desnoj strani, ubacuje za Čapina i Kroacija dolazi do zasluženog vodstva od 1-0 u 87. minuti uz radost prepunog stadiona Marijan Šuto Mrma u Zmijavcima. Do kraja susreta uspjeli su nogometaši Kroacije zadržati to vodstvo i doći do pobjede koja ih svrstava sada među 5 klubova sa 17 bodova između 3. i 7. mjesta ljestvice. Povijesna pobjeda protiv Dinama 2 za Kroaciju koja je igrala prvu službenu utakmicu protiv zagrebačkog sastava na svom travnjaku. Mislim da smo odigrali jednu dobru utakmicu i u globalu gdje nam je plan na igru uspio u prvom poluvremenu gdje smo imali kontrolu igre, smanjili smo maksimum njihove. Ovog Arsenala u fazi napade, mislim da su napravili u topu do sadašnjeg prvenstva najmanje mogućnosti za prigodu, za gol. Usporedbi sa utakmicama protiv Hajduka ili Osijeka ili nekim drugima gdje su oni na domaćem terenu stvarno jako opasni, međutim držali smo to pod kontrolom i imali svoje neke prigode u fazi napada, međutim kako je odmicala utakmica, potrošnja je bila velika, morali smo napraviti neke izmjene koja je ključna bila, možda ta treća, tajming je bio treće izmjene, pa dobro, nije bio baš sa jednom dozom sreće, jer jednostavno nakon treće izvršene izmjene igrač pada na pod i igraš u zadnjih 10 minuta za igrače manje, gdje je jednostavno to bio ključ. Mislim da je i u toku utakmice osjećalo se kod da gol pobjednik. Prije svega moram se
osvrnuti na atmosferu koja se stvara na našem stadionu. Znači, ovo što mi imamo, ovakvo navijanje i ovakve navijače nema nitko u drugoj ligi. Mi smo na to ponosni, ja sam ponosan što sam dio toga i predivno je biti jedan mali djelić svega toga. Što se tiče utakmice, da, ma mi smo dominirali cijelu utakmicu, ja bih rekao. Ok, prvo polovreme je bilo malo taktičkog nadmudrivanja, ali u drugom poluvremenu mi smo odlučili preuzeti više rizika, stvarali smo više šansi, realizacija nam ta šteka i dalje jednostavno ne funkcionira, ali ovaj put smo eto pred kraj uspjeli riješiti utakmicu tim kasnim pogotovo.